kandidat bošnjačke nacionalne manjine na parlamentarnim izborima za Hrvatski sabor. Dakle, dobro vam jutro svima. Mi smo upravo predali kandidaturu u 12. izbornoj jedinici za predstavnika albanske, bošnjačke, crnogorske, makedonske i slovenske nacionalne manjine. Smatramo da mi Bošnjaci kao druga najbrojnija nacionalna manjina od hrvatske samostalnosti do danas svakako zaslužujemo imati svog autentičnog predstavnika u Hrvatskom saboru, nešto što nažalost nismo imali proteklih 9 godina. Podsjetit ću isto tako da je oko 1187 Bošnjaka dalo svoj život tijekom Domovinskog rata za Republiku Hrvatsku, te je to isto tako jedan od pokazatelja kolika je uloga i doprinos Bošnjaka u Republici Hrvatskoj, u društvu i državi općenito. Isto tako htio bih poručiti da želim biti predstavnik i ostale 4 nacionalne manjine bez razlike i bez iznimke, iako smatram da je poprilično nepravedno što je nas izborni sustav stavio u isti koš, jer smo svih 5 manjina nisu male manjine niti po brojnosti, niti po ulozi, niti po značaju. Također nalazimo se u jednom izuzetno važnom momentu za našu matičnu domovinu Bosnu i Hercegovinu, koja će uskoro i otvoriti, dakle, pregovore za pristupanje članstva Europskoj uniji. To je još jedan od dodatnih razloga s kojim smatramo da možemo biti most suradnje između dviju država, između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, koje su upućene jedna na drugu, koje dijele najdužu kopnenu granicu, te koje moraju surađivati po svim pitanjima. Nažalost, Bošnjaka do sada nije bilo proteklih 3 mandata u Hrvatskom saboru, te se nadamo da će našim ulaskom u Hrvatski sabor se promijeniti i taj dio, te da ćemo pomoći da se još dodatno unaprijede i osnaže bilateralni odnosi između naših dviju država, Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Isto tako, drago nam je da smo prvi u Hrvatskoj koji smo predali službeno svoju kandidaturu. Na taj način pokazujemo koliko smo motivirani, koliko smo organizirani i koliko spremno dočekujemo predstojeće parlamentarne izbore. Posjetit ću vas da smo 26.11. prošle godine na pres konferenciji objavili da na ove parlamentarne izbore izlazimo u jednom vrlo snažnom bloku, da sam ja kandidat prečki svih bošnjačkih organizacija trenutno u Republici Hrvatskoj. Ovdje sa mnom je i gospodin Dermin Meškić, koji je na prošlim parlamentarnim izborima osvojio najveći broj Bošnjaka za Hrvatski sabor. Međutim, ovaj put djelujemo zajednički i uvjereni smo da ćemo osvojiti taj mandat i doći u mogućnost da napravimo nešto za našu nacionalnu manjinu i za ostale nacionalne manjine u ovoj grupaciji, jer mjesto u saboru nije naš konačni cilj, mjesto u saboru je samo sredstvo kako bismo pomogli ljudima u našoj zajednici i unaprijedili mogućnosti da djelujemo na očuvanju i afirmiranju nacionalnog i kulturnog identiteta našega naroda u Republici Hrvatske.